Dragi ljubitelji sporta, dobar vam dan. Ja sam Marija Bijelivuka, vi gledate Zicer. U današnjim sportskim minutama pripremili smo vam sljedeće teme. Završena sezona u drugoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Inter za kraj upisao 3 boda. Bio sam na neki način, igrači isto tako smo jedno željeli da odigramo dobru utakmicu kao što smo do te posljednje i to smo ostvarili. Zadovoljni smo više nego što smo očekivali. Odigran derbi prve muške rukometne lige. Rudar slavio u posljednjoj ovosezonskoj domaćoj utakmici. Bila nam je velika želja nakon poraza u Križevcima, gdje ipak došlo do određenog zamora materijala, psihičkog pada, što je sasvim razumljivo nakon završetka neke emisije, ajmo reći, 23 pobjede u nizu. Malo smo opušteni, ušli u Križevcima i izgubili, što nije čudo takve ekipe koja je po meni izuzetno kvalitetna. Polufinale Kupa nogometnog središta Zaprešić. Sutla Laduć, Sladala Marov. Ostvarili smo sve što smo se dogovorili u slačionici, znači jednostavno, bez puno kompliciranja. Sutla Laduć ipak i tehnički i trkački puno iznad nas, ali napravili smo koliko smo mogli. Držali smo neizvjesno do kraja, do 89. minute mi je bilo 2-1. U Bistri je održana 6. građanska trkačka utrka Bistranka. Mislim, uvijek je ljepše trčati po kiši nego po vrućem vremenu i svježi je bilo, tako da super, zato je tako dobar rezultat. Odigrano je i posljednje kolo druge hrvatske nogometne lige. Već se otprije znalo da je hrvatski dragovoljac osigurao naslov prvaka i plasman u viši rang, a zaprešički Inter ostanak. U posljednjoj utakmici Zaprešićani su zaključili uspješan dio sezone pod vodstvom legendarnog Ilije Lončarevića, koji je ujedno upisao i posljednju utakmicu u trenerskoj karijeri. Niz dobrih rezultata nogometaši Zaprešićkog Intera zaključili su na domaćem terenu u posljednjoj ovosezonskoj utakmici u kojoj su gostili momčad Sesveta. Inter je poveo u 40. minuti kada je Martin Schroller zatresao mrežu s bijele točke, a upravo je on i povisio rezultat na 2-0 u 60. minuti susreta. U 82. minuti među strijelce se upisao i Bruno Zdunić, a točku na i je u sudačkoj nadoknadi stavio kapetan Zaprešićkih žutih Tomislav Mazalović. Svaki pogodak veseli, ja sam sretan zbog toga i mislim, malo lijeka na sezonu. Stvarno je bila teška sezona i jako mi je drago što smo na lijep način završili. Nadam se da ćemo sljedeće sezone i u buduće igrati puno bolje. Mislim da je pobjeda potpuno zaslužena. Imali smo motiv da se oprostimo u ovoj sezoni teško, ali na lijep način i zbog šefa što ide u mirovinu. Isto jedan dodatni motiv, tako da smo dali sve od sve da pobjedimo. Bio sam na neki način, igrači isto tako smo jedno željeli da odigramo dobru utakmicu kao što smo do te posljednje i to smo ostvarili. Zadovoljni smo više nego što smo očekivali. Naravno da smo zadovoljni što je klub, momčad i klub ostali su u drugoj lizi i napravili temelj za iduću sezonu da se klub, ako bude u stanju konsolidirati financijski, da se pokuša vratiti u prvu ligu. Ovom se utakmicom nije zaključila samo sezona u drugoj HNL, već i trenerska karijera po mnogima jednog od najvećih hrvatskih trenera, Ilije Lončarevića. Ne mogu ja izaći iz nogometa, vjerojatno dok sam živ. Vjerojatno ću raditi i dalje što mogu raditi, ali nemam namjeru više voliti momčad, jer to je osnovno. Nije to sad, je to bačeno malo na nekakvu pozornost koja zapravo to sve skupa i ne zaslužuje. Ja sam to prekinuo biti službeno trener i prošle godine već ovo sam samo uskočio da pomognem klubu da ostvari ostanak u drugoj lizi i to je to. Šta ću dalje raditi, vidjet ćemo, nije problem. Trener Lončarević još se jednom uspješno upisao u povijest Zaprešićkog kluba, a najvažniji utjecaj ostavio je upravo na igrače koje je vodio u ovih 13 kola. Ostavština njegova i prije ove sezone je bila ogromna, znači i kup i 4. mjesto, što je najbolji uspjeh poslije u sad ovoj novijoj povijesti 2011. Tako da opet je došao, napravio super stvari, znači nevjerojatan niz, najbolja smo ekipa zadnjih 11-12 kola. I opet nas je spasio. Sad nadamo se da će se na tom izvući neke pouke i da će Inter u budućnosti biti puno bolji, stabilniji i jači nego što je sada. Ono najbitnije je postignuto. Stabilnost u momčadi pred koju će se onda u novoj sezoni moći staviti više ciljevi. Svoj posao
sam napravio i napravili smo svi zajedno i moji treneri, kolege koji su bili više nego dobri i više nego radni, svi zajedno sa igračima i nemamo šta drugo reći nego da mislimo da klub je, ima temelja, imamo na neki način bazu za onu koju smo mislili na početku da ju nemamo. To je najveći dobitak ovoga svega, jer kad smo već ostali, ostanak je dobitak veliki, a ovo je poslije toga najveći dobitak, jer klub je, sada može se reći, progledao i vidio da ima svoju bazu u dosta velikom broju mladih igrača i treba to pokušati iskoristiti za budućnost. Zaprešički seniori imaju bazu u mladim igračima koji će već početkom nove sezone morati postati nositelji svoje ekipe. No ono najbitnije jest da Inter ima bogatstvo i u školi nogometa koja postiže odlične rezultate. Ja sam tu malo duže vrijeme, jako sam sretan pogotovo s uspjesima kadeta ove godine i danas su pobjedili jedan Dinamo. Sigurno da ovdje u školi ima talentirane djece i nadam se da će biti klub stabilniji i ja ću onda uvijek je lakše igrati tim mlađima kad se ne borimo za opstanak. Ove godine smo se grčevito borili za opstanak i neki su čak uspjeli iskoristiti svoju šansu i danas su neki mlađi igrali dečki, juniori kojima je nagrada za taj rad. Ja se nadam stvarno da će na godinu biti. A sada slijedi zasluženi odmor koji je za drugoligaše nešto duži, a tome pridonosi i održavanje nogometnog europskog prvenstva. Luksuz nogometaša u drugoj ligi je da imaju malo veću pauzu, sigurno je da smo šesti mjesec slobodni. Zatim vjerojatno će početkom sedmog krenuti prvenstvo, 14.8. je zakasan start na novo druge lige. Mi se nadamo da ćemo sljedeće sezone napadati prvo mjesto. Ime novog zaprešičkog stratega još nije poznato, no kako kaže kapetan žutih, najbitnije je da bude uspješan i da vrati Inter tamo gdje mu je mjesto, a Interu je mjesto u prvoj ligi. Momčad Rudara nakon osiguranog naslova prvaka na domaćem je terenu ugostila drugoplasiranu Moslavinu, te iako je utakmica bila neizvjesna do posljednjih minuta, naposljetku slavila rezultatom 28:25. Prije zasluženog odmora preostao im je još jedan susret, a onda će polako krenuti i pripreme za novu sezonu u Premier ligi. Privodi se kraj sezone i u prvoj hrvatskoj rukometnoj ligi. U posljednjoj domaćoj ovo sezonskoj utakmici odigran je derbi između vodećeg Rudara i drugoplasirane Moslavine, a nakon 60 minuta igre rezultatom 28:25 slavili su domaćini. Malo smo se opustili nakon pobjede protiv Pastele, pošto smo proslavili naslov prvaka pa je sve malo palo u drugi plan, ali hvala Bogu pobjedili smo tu zadnju utakmicu da možemo danas primiti taj pehar i proslaviti ulazak u Premier ligu. Bila nam je velika želja nakon poraza u Križevcima gdje je ipak došlo do određenog zamora materijala, psihičkog pada, što je sasvim razumljivo nakon završetka neke emisije, ajmo reći, 23 pobjede u nizu. Malo smo opušteni ušli u Križevcima i izgubili, što nije čudo takve ekipe koja je po meni izuzetno kvalitetna za ovu ligu. Željeli smo završiti na prvenstvo domaćom pobjedom protiv Moslavine. Evo, uspjeli smo, jedna poprilično nezgodna utakmica dvije ekipe samog vrha tablice. Imali smo određenih problema sa ozljedama, pristup je bio ok. Izuzetno dobra partija vratara i Andreja Trčka su nas danas dovela do dva boda. Momčad je tijekom ove sezone upisala rekordne 23 pobjede u nizu, a prostora za napredak još uvijek ima. Kao glavni adut ove momčadi ističe se širina kadra. Mi smo poprilično mlada ekipa. Mislim da ova momčad tek na svom početku, ostanemo li na okupu, a vjerujem da hoćemo i dodatno se pojačamo, možemo biti samo još bolji. Smatram da s obzirom na najavljena proširenja Premier lige, mislim da možemo izboriti taj toliko željeni ostanak u Premier ligi i želja nam je ustabiliti se i postati, kažem, ozbiljan faktor, ajmo reći, šireg zagrebačkog i hrvatskog rukometa. Zaista dobro radimo, dečki su mladi, željni su uspjeha, već su poprilično iskusni, imaju 4-5 sezone iza sebe, ali rekao bih da je ovaj sezone daleko najveći dobitak, upravo ta širina koju smo imali. Zaista se ponosim činjenicom da ni jedan naš igrač, iako smo najefikasnija ekipa prvenstva, sa toliko pobjeda, naš ni jedan igrač nije među top 10 strjelaca lige. Znači, to dovoljno govori o našoj širini, imamo dovoljno igrača koji mogu adekvatno odgovoriti na sve zadatke i mislim da ćemo do godine, kažem, uz jedno, dva cilja na pojačanja biti jako dobri.
a još se ne zna koja će se točno nova pojačanja tražiti, jer to će uvelike ovisiti kako o financijskoj situaciji, tako i o situaciji na tržištu. Sve naravno ovisi o financijskoj situaciji, a i o samom sustavu natjecanja koji će biti u Premier Ligi do godine. Puno će ovisiti i o raspoloživim igračima na tržištu. Nažalost, situacija je takva da mladi igrači iz godine u godinu napuštaju Hrvatsku i poprilično je teško dovesti igrača koji bi bio, ajmo reći, istinsko pojačanje kako je to bilo prije 4-5 sezona, ali već smo stvarali neke određene kontakte sa klubovima i igračima i evo, nadam se da ćemo uspjeti i biti bolji. Posljednju ovosezonsku utakmicu rukometaši Rudara odigraće u srijedu, nakon čega slijedi zasluženi odmor. Tu ću ciljano dati priliku dečkima mlađima, stariji ovi nisu veterani, ali po godinama, ali po iskustvu već ok, dobit ću ipak malo odmora, želio bih izbjeći nekakvu, ne daj Bože, ozljedu u zadnjem kolu u jednoj nepotrebnoj utakmici. Dobit će priliku dečki 2004. godišta koji su sad bili na završnicu, neka oni malo osjete da je seniorski rukomet, oni su budućnost ovog kluba i nešto na što sigurno računamo i u budućnosti. Kada će biti okupljanje pred novu sezonu još se ne zna, s obzirom da format natjecanja u novoj sezoni Premier lige još uvijek nije poznat. U polufinalnoj utakmici Kupa nogometnog središta Zaprešić momčad Cutela Duće na domaćem terenu ugostila nogometaše Savskog Marofa. Gosti su se dobro suprotstavili domaćinima, no kvaliteta Sule na posljedku je prevagnula, pa su se rezultatom 3:1 plasirali u finale. U polufinalnoj utakmici Kupa nogometnog središta Zaprešić nogometaši Cutela Duće svladali su goste iz Savskog Marofa. Sve do 61. minute mreža se nije tresla ni na jednoj strani, a onda je domaćine u vodstvo doveo Tim Turk. Samo par minuta kasnije gosti su izjednačili preko Lovre Markuša, no dvama pogocima Vanje Kunjasa Ladućani su se plasirali u finale kupa. Realno bila dobra utakmica, čvrsta. Bolje u nekim dijelovima jesmo bili, ali na kraju vidi se ko je po rangu, ne? Pa da smo malo bolji. Splatili se, evo vidim, napokon da smo i nešto zabili. Jesi zadovoljan svojom igrom? Pa jesam, nakon dugo, evo, zabio sam gol napokon, nešto. Više od poluvremena si igrače manje, protiv protivnika dva ranga iznad nas. Ali eto, na kraju ipak zasluženo dečki iz Cutela Duća pobjedili, tako da nemam šta drugo nek čestita dečkima i svima. Ostvarili smo sve što smo se dogovorili u slačionici, znači jednostavno, bez puno kompliciranja. Cutela Duća ipak i tehnički i trkački puno iznad nas. Ali napravili smo koliko smo mogli. Držali smo neizvjesnom do kraja, do 89. minute mi je bilo 2-1. Na kraju smo se malo pomučili da bi došli do željenog rezultata. Očekivali smo prolaz, ipak je ekipa Savskog Marofa koja je danas odigrala dobru utakmicu, ipak je dva ranga niže i mi smo očekivali prolaz, na kraju smo ga ostvarili na malo teži način kao što ovo prvenstvo nam ide, ali kažem, evo, realno smo imali dosta prilika i prvo polovreme koje nismo realizirali i na kraju evo zaslužen polaz, mogu čestitati ekipi Marofa i svojim dečkima na današnjoj utakmici. Mogu samo reći da sam jako zadovoljan svojim dečkima, jako sam zadovoljan njihovim pristupom, njihovom borbom, njihovim 90 minuta koji su 45 minuta i više čak sa 10 igrača ginuli odlično. Čak smo iz 1-0 uspjeli zabiti gol na 1-1, ali nažalost iz nekih naših grešaka individualnih oni su nas kaznili, zabili su gol za 2-1 pa za 3-1 i moramo reći ipak na kraju da su zasluženo pobjedili, ja im na tome čestitam. Iako će neki reći da se u igri gostiju vidio izostanak nekoliko igrača, trener Savskog Marofa Deni Karadžić nije takvog mišljenja. Dosta je puno i Ante Karamatić, kojem je jedan bitan igrač Marko Horva, danas nije igrao, koji je standardan igrač Anto Veselčić, isto tako naš napadač, i tako je Mato Ivić, to su ta četiri igrača koja su recimo standardna kod nas uvijek u tih prvih 11, tako da izostanak... Pa ali ja bih rekao da se nije vidio. Ja se ne bih složio s vama, ja bih rekao da se nije vidio. Ja bih rekao da ovih 11 igrača danas puno dalo i možda čak i više nego što mogu. I jako su dobro nadomjestili taj nedostatak mojih nekih prvotimaca. I veli, mogu samo reći, skidam im kapu jer takva borba, zalaganje, trud, svaka im čast. U finalnoj utakmici momčad Sule dočekat će nogometaši Pušće. To su naši prijatelji, opet kažem, lagao bi kad bi rekao da oni očekuju isto pobjedu, jer kao i ekipa današnja Marofa i oni su dva ranga ispod nas, prema tome očekujem pobjedu i kraj nekakve sezone gdje bi s tim peharom malo još to sve uljepšali dvije sezone. Finale Kupa nogometnog središta Zaprešić na rasporedu je 16. lipnja.
Održana je 6. građanska trkačka utrka Bistranka. Rekreativci i profesionalni trkači trčali su ulicama Bistre, a nisu ih omele ni nepovoljne vremenske prilike. Najbrži u svojim kategorijama bili su Josip Oluovski i Teja Faber. 3, 2, 1, kreni! Održana je 6. Bistranjka. Građanska utrka je na 5 km. Trčalo se ulicama Bistre, a dobro poznata lica odazvala su se utrci unatoč kiši. Mislim, uvijek je ljepše trča po kiši nego po vrućem vremenu i svježe je bilo, tako da super. Zato je tako dobar rezultat. Pa ne znam za druge, ali meni ne smetaju nikakvi vremenski uvjeti. Trčim i po kiši, i po snijegu, i po ledu, i po vrućini, po svemu. U muškoj kategoriji najbolji je bio Josip Oulovski, dok je iza sebe ostavio Antu Živkovića i Domagoja Buzjeka. Pa, prezadovoljan sam, nije bila laka utrka, teška je staza, još taj okret na 2,5 km, malo zezne stvari, polomi ritam i sve. Bila je ljepša staza prošle godine, ali nema veze. Bilo je super. U ženskoj kategoriji najbrža je bila Teja Faber, koja je ova bila druga Bistranjka. Iza sebe ostavila Mariju Lukina i Helenu Gleđa. Pa utrka je bila super. Malo je kiša omela, ali sve u svemu je ispalo super. Dobro da je prestala. Organizator tradicionalne utrke je Bistranska udruga mladih. Pa evo, na 6. Bistranku imali smo sve skupa nekih 60 trkača i stvarno smo jako zadovoljni kako je prošla naša 6. Bistranka. Eto, usprkos vremenu i evo, epidemiji koja je dalje vlada, stvarno je bio jako dobar odaziv, jako dobra utrka. Vidimo često, znači dolazi nam iz godine u godinu neka lica koja poznajemo, svake godine dođe i netko novi, tako da smo eto stvarno jako zadovoljni da su ljudi prepoznali to što radimo i našu organizaciju. I eto, veoma zadovoljni sa utrkom. Uvertiru ovogodišnju Bistranjku napravili su mladi Bistrani koji su s posebnim žarom otrčali svoju dionicu. Priveli smo kraju i današnje sportske minute. Hvala što ste nas pratili, a s nama budite i idućeg ponedjeljka. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.